Tjedan iza nas obilježilo je možda ne tako puno događaja koliko rezimiranja godine koju smo ostavili iza sebe. A štetu su rezimirali i u osnovnoj školi Marina Držića, gdje je u novogodišnjoj noći bura otpuhala dio krovišta, a odmah potom nenadano se u dvorani pojavila voda. Bura je 1. siječnja otpuhala dio krovišta zajedno s metalnim nosačima i otkrila i oštetila čak 3 učionice škole, a krov se tek djelomično sanirao. Odmah nakon toga u dvorani za korektivnu gimnastiku počela je nadirati voda kojoj još nije utvrđen izvor. Zna se tek da nije rezultat puknuća cijevi ili kiše, a u vodovodu pretpostavljaju da se radi o slivnim vodama sa Srđa koje izbijaju iz zemlje. Šteta se još ne može niti pobrojiti jer voda neprestano nadire, a zaposlenici i ravnateljica neprestano je kupe kako bi pokušali umanjiti štetu. Jedna tragedija i velika humanitarna akcija ujedinila je Dubrovčane, a proširila se poput epidemije i Hrvatskom, a i šire. 24-godišnji Pavo Hadžija teško je nastradao u prometnoj nesreći, a njegovi prijatelji iz navijačkog kluba Torcida Mokošica pokrenuli su najprije Facebook stranicu, a potom i cijeli niz humanitarnih događanja. Osim što se na Pavov račun svakodnevno uplaćuje sve više sredstava za njegovu operaciju i rehabilitaciju, po cijelome gradu i šire torcidaši su izlijepili plakate i postavili kutije u kojima skupljaju dobrotvorne priloge. Celtic Bar Belfast ovog je tjedna organizirao druženje kako bi prikupio sredstva za Pavovo liječenje, a uslijedit će i mnogi drugi događaji poput sutrašnje revije i izložbe u hotelu Ivka i humanitarne lutrije. Za nedjelju je najavljena utrka u štiklama i perajama na Stradunu, a organizatori najavljuju još puno manjih i većih humanitarnih događanja kako bi pomogli Pavu Hadžiji. Rekordni turistički rezultati između ostaloga našli su se temom preskonferencije Turističke zajednice grada i gradonačelnika i predsjednika Turističke zajednice Andre Vlahušića. Ne samo da se možemo pohvaliti milijunima turista, dugotrajnom promocijom koja daje rezultate, nego i odličnim feedbackom od turista iz cijelog svijeta. Turistička zajednica zajedno je s gradom Dubrovnikom bila nositelj i financijer programa Dočeka nove godine, na koje je zabilježeno oko 4000 stranih gostiju. No, neizglasavanje proračuna navalilo je turističkoj zajednici na leđa financijski teret grada, pa će program Dočeka od $500 000 morati platiti sami. Prema zajedničkom natječaju Turistička zajednica je nositelj u stvari natječaja za program Dočeka nove godine, a grad Dubrovnik i Turistička zajednica su u stvari nositelji cijeloga programa i financiranja. Dakle, na izglasavanjem proračuna dogodilo se to da grad Dubrovnik nije sada u mogućnosti prebaciti pola sredstava planiranih za Doček nove godine. Stavka je planirana u proračunu, nadamo se da će biti izglasana čim prije zajedno sa proračunom i da će grad moći biti u mogućnosti prebaciti. Za to vrijeme Turistička zajednica će nastojati podmiriti što je prije moguće sve troškove Dočeka nove godine, dakle i svojih 250.000 kuna i 250.000 kuna koje prebacuje grad. Istraživanje nafte i plina, projekt Gornji horizonti i regionalizacija bili su temom gradskog i županijskog HDZ-a na preskonferenciji ovoga tjedna. Branko Bačić, Nikola Dobroslavić i Mato Franković slažu se kako regionalizacija nema smisla ako Dubrovnik nije središte regije Dalmacije, te da će na tome i ustrajati. Projekt Gornji horizonti unatoč protivljenju predstavnika grada i županije dobio je čak i jednu građevinsku dozvolu za dio hidroelektrane Dabar, što znači da bi radovi, bez obzira na studiju koja nije smjela proći, mogli uskoro započeti. Istraživanje nafte i plina događat će nam se pred vratima, poručio je predsjednik županijskog HDZ-a Branko Bačić. Od tih 10 polja, 6 na prostoru Dubrovačko-neretvanske županije ili neposredno ispred teritorijalnog mora Dubrovačko-neretvanske županije. I to na 6 km od nacionalnog parka Mljet i 10 km od Straduna. Se nalaze polja na kojima bi svjetske kompanije trebali, nakon što se potpiše ugovor sa vladom Republike Hrvatske, započeti istraživanje i eksploataciju nafte. O sva 3 pitanja svoje su stavove odaslali na adrese hrvatske vlade, sabora i ministarstava, a javnosti uputili apel da izvrše pritisak kako bi se ovi za županiju štetni projekti stavili u mirovanje. U susret predsjedničkim izborima županijski HNS održao je konferenciju za novinare na koju su kao gosta pozvali bivšu predsjednicu SDP-a, sada neovisnu vijećnicu Olgu Murati i šefa HSU-a Iva Jadrušića.
No konferencija je prošla bez SDP-ovaca, mada su zajedno u Josipovićevom stožeru. Osim što je pozvao Dubrovčane da u nedjelju svakako iziđu na izbore, osvrnuo se i na HDZ-ovce koji su govorili o regionalizaciji, rekavši kako je Dubrovnik, bez obzira na institucije koje ima ili nema, središte Hrvatske i regije. Jedna institucija više ili manje Dubrovniku ne znači ništa, rekao je Vlahušić. Nešto originalno, dostupno i preljepo odaje i onoga tko dariva i onoga tko prima dar. Nešto iz bogate dubrovačke baštine i nešto za baštinu. Ostanite opušteni za najljepše razdoblje u godini. Božić je blizu, a suvenirnica Dubrovačkih muzeja u Kneževom dvoru još i bliže. Uz popust do 20% na sve svoje suvenire, do kraja godine uživajte, odaberite, usrećite, jer darivanjem baštine darivate i baštinu. Replike muzejskih predmeta, kućnih potrepština i dekoracija, odjeće i modnih dodataka, nakita, prigodnih čestitki, knjiga i kataloga, slikovnica i igara za učenje za najmlađe. Važno je odabrati pravi dar, ali važno je odabrati i pravo mjesto. Suvenirnica Dubrovačkih muzeja u Kneževom dvoru otvorena je svaki dan od 9 do 16 sati. Što je Božić nego ljubav?